Revistar, novi fungicid na bazi aktivne tvari Revisol, se vrlo brzo usvaja u list. To objašnjava otpornost na ispiranje kišom i trenutno snažno i kurativno djelovanje u slučaju zakašnjele primjene. Osim toga, Revistar je jedinstven jer formira zalihe u unutrašnjosti lista. Iz tih zaliha se zatim postupno otpušta u transportni sustav biljke. Kroz period od nekoliko tjedana, stalni protok aktivne tvari prožima cijeli list, štiteći i one dijelove koji nisu dohvaćeni tijekom primjene. Revistar omogućuje bolju zaštitu vaših usjeva za vrhunske prinose i bolji profit. Najbolja djelotvornost na septoriju, čak i u slučaju prisutne rezistencije. Učinkovito suzbijanje svih bolesti lista pšenice i ječma. Revistar, stvoren da pobjedi. BASF. We create chemistry.